SOVA je nastala prije 10 godina suradnjom Radio Rijeke i Sveučilišta u Rijeci, u biti s idejom da se studentima u jednom studentskom gradu u kojem nema studija novinarstva ili nekog njemu srodnog, da im se da mogućnost da se obrazuju u medijima, da steknu medijsku pismenost, nauče kako je to raditi na radiju, ali također i da studenti dobiju svoj glas. Jer mislim da je to jako bitno da jedna mlada populacija ima način za izraziti svoje potrebe ili bilo što drugo. Program izgleda tako da imamo 2 sata programa. Počinjemo u 22:30 i trajemo do 1 iza ponoći i to svaki dan, znači radni dan, vikend, nema veze. U programu imamo svaki dan 3 do 4 emisije, one su raznih karaktera, od informativnih, glazbenih, emisija o kulturi, emisija razgovora sa gostima, snimki s terena. Na Radio Sovi uvijek se brojka kreće negdje oko 20 studenata, tako i sad, trenutno nas je 19. Sove su uvijek dolazile sa skoro svih riječkih fakulteta. Teme su takve da u biti iz te neke šarolike grupe ljudi koji imaju razne interese se stvaraju emisije na principu da svako radi u biti nešto što bi ga interesiralo i u što se razumije, i onda tu imamo program koji je dosta šarolik. Prvenstveno uvijek nekako kad raspisujemo natječaj, odnosno audiciju za nove SOVE, glazbene urednike i tonske realizatore, uvijek se nekako trudimo da ljudi koji nam dođu da su raznovrsni po pitanju glazbe, da slušaju zaista, da nema tu nekakvih previše preklapanja, podudaranja, jer mislim da niko ne želi slušati 24/7 istu glazbu ili ono što se, ne znam, izvrti u daytimeu da sad mi to vrtimo na SOVI. Nekako nastojimo odstupati od toga. Što se tiče riječke lokalne scene, genijalna je, po mom skromnom mišljenju. Tako da, zašto ne vrtiti i lokalnu scenu, zato smo eto i iz godine u godinu uvijek pozivamo na koncert riječke izvođače. Ove godine su, eto, to Muhe i The Seeds. Večeras ćemo rođendan proslaviti uz 2 riječka benda, to su The Seeds i Muhe. S njima surađujemo već jako dugo, baš smo sad razgovarali. Evo, Muhe imaju najdužu povijest nastupa na Sovinim rođendanima, ovo im je čak 5. put. Muhe su proljetos objavile EP Projekcija, također su imali promociju tu u Birtiji. Jako nam se dopadaju što se tiče zvuka, tu su, ponosni smo na njih, neko guraju i dalje. A što nas očekuje dalje? Pa evo, ove godine imamo veliki događaj EPK, tako da ćemo se sigurno će se velik dio našeg posla odnositi na EPK, a onda nakon toga, pa ja se nadam još jako puno godina uspješnih kao do sad, jer SOVE su ipak stvorile kroz ove godine neko ime koje je prepoznatljivo i nadam se još jako puno studenata koji će nastaviti putem novinarstva, jer puno SOVA je otkrilo da je novinarstvo ono što žele raditi u životu, baš na SOVI. Just